Prema podacima UNHCR-a, broj prisilno raseljenih osoba premašio je 80 milijuna, od čega je 26 milijuna izbjeglica. Mnogobrojni su razlozi zbog kojih su ljudi prisiljeni napustiti svoje domove i započeti život u novoj zemlji. No jedno je uvijek isto. Uspješna integracija benefit je i za društvo domaćina i za novopridošlu osobu. Govoreći o ovim osobama često se koriste različiti termini. Važno je znati da ti pojmovi nisu istoznačni te podrazumijevaju različita prava i obveze. Tražitelj azila ili međunarodne zaštite je osoba koja je izrazila namjeru te podnijela zahtjev za međunarodnom zaštitom. Azilant je osoba kojoj je odobrena međunarodna zaštita, čime joj je i priznat status izbjeglice u smislu konvencije iz 51. Međunarodna zaštita osim azila uključuje i supsidijarnu zaštitu. Migrant kao pojam nije definiran međunarodnim pravom, a koristi se za osobu koja se udaljava od svog uobičajenog prebivališta privremeno ili trajno iz različitih razloga. Europske vrijednosti su sloboda i jednakost, a integracija i inkluzija ključne su za sve ljude koji dolaze, za lokalne zajednice i za dugoročnu dobrobit naših društava te stabilnost naše ekonomije. Pravno-politička, radno-ekonomska i kulturno-religijska prava osoba kojima je odobrena međunarodna zaštita u Republici Hrvatskoj obuhvaćena su Zakonom o međunarodnoj i privremenoj zaštiti. Osim prava, nositelji međunarodne zaštite preuzimaju i obveze. Iako su sva prava ravnopravno navedena u zakonu, neka od njih potencijalno su važnija za uspješniju integraciju i nesmetanu realizaciju ostalih prava. Od odobrenja međunarodne zaštite tijekom 2 godine ove osobe imaju pravo na osiguran i besplatan smještaj. U snošenju troškova sudjeluju ako raspolažu dostatnim novčanim sredstvima ili imovinom. Jednom odobreno pravo na smještaj može biti ukinuto ako postoje opravdani razlozi. Nakon isteka 2 godine, ulaskom na tržište nekretnina, otvara se mogućnost diskriminacije zbog predrasuda najmodavca te raste rizik od stanovanja u neadekvatnim uvjetima i segregiranim naseljima. Nositelji međunarodne zaštite mogu raditi bez radne dozvole, te ostvaruju pravo na obrazovanje odraslih i stručno usavršavanje pod istim uvjetima kao i hrvatski državljani. Iako mnogi imaju vještine koje su potrebne našem tržištu rada, zbog nepoznavanja hrvatskog jezika ili izgubljene dokumentacije, teže pronalaze i zadržavaju odgovarajuće poslove, a češće rade na poslovima za koje su prekvalificirani, te teže ostvaruju puni profesionalni potencijal. U posebno ranjivoj poziciji pri uključivanju na tržište rada su žene. Pravo na zdravstvenu zaštitu nositelji međunarodne zaštite ostvaruju u istom opsegu kao hrvatski državljani. Ipak postoje razlike. Nezaposleni i djeca nemaju zdravstvenu iskaznicu, već svoje pravo ostvaruju na temelju dozvole boravka, na trošak ministarstva nadležnog za zdravlje, što uvjetuje administrativne specifičnosti, a time i otežano ostvarivanje ovog prava. S obzirom na moguću ranjivost ovih osoba, uzrokovanu traumatskim iskustvima kojima su bili izloženi u zemlji podrijetla, na putu te nakon dolaska na odredište, važno je osigurati pristup kvalitetnoj zdravstvenoj skrbi za mentalno zdravlje. Osobe pod međunarodnom zaštitom ostvaruju pravo na obrazovanje na svim razinama i priznavanje inozemnih obrazovnih kvalifikacija pod jednakim uvjetima kao i hrvatski državljani. Za uključivanje u odgojno-obrazovni sustav nužno je poznavanje hrvatskog jezika, stoga se djeci u školama osigurava pripremna nastava, a odrasli pohađaju tečaj hrvatskog jezika i kulture. Osim administrativnih prepreka, prilikom uključivanja u odgojno-obrazovni sustav, nositelji međunarodne zaštite češće se susreću s preprekama zbog nedovoljnog poznavanja hrvatskog jezika, izgubljenih dokaza o stečenom stupnju obrazovanja ili nedostatnog obrazovanja zbog uvjeta u zemlji porijekla. Djeca pod međunarodnom zaštitom osobito su ranjiva skupina, te je nužno prevenirati svaki vid diskriminacije zbog izbjegličkog statusa. Osim nesmetanog ostvarivanja prava, integracija podrazumijeva uvažavanje različitosti i dijalog lokalnog stanovništva i novih članova zajednice. Pritom pojedinci iz lokalne zajednice na više načina utječu na uključivanje u društvo osoba pod međunarodnom zaštitom, kao susjed u zgradi, liječnik u zdravstvenoj ustanovi, nastavnik u školi, prodavačica u dućanu, vozačica autobusa. Identitet ljudskog bića nije jednodimenzionalan.
izbjeglica, tražitelj azila i migrant samo su privremeni pojmovi i ne odražavaju puninu identiteta ovih žena, djece i muškaraca, već se odnose isključivo na njihovo iskustvo napuštanja domova i započinjanja novih života. Njihovo ime nije izbjeglica, već Zahra, što znači cvijet, Šamsa, što znači sunce, ili Said, što znači sretan. Uspješna i sveobuhvatna integracija zajednička je odgovornost svih članova društva, a njena dobrobit za izgradnju uključivih i prosperitetnih društava neupitna je. Upoznajmo se! Sadržaj emitiranog materijala isključiva je odgovornost Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske, te je sufinanciran iz Fonda za azil, migracije i integraciju Europske unije.